Poštovani gledatelji, lijepom pozdrav. Gledate još jednu epizodu emisije Za kormilom. Danas idemo u kontinentalni grad poznat po mnogo čemu, a u posljednje vrijeme po posebnom blagdanskom ugođaju. Moj današnji gost je gospodin Dinko Pirak, gradonačelnik Čazme. Dobro nam došli. Dobar dan i vama i gledateljima. Evo, započeli smo sa jednim blagdanskim uvodom, pa ćemo i našu prvu temu upravo osloniti na taj dio. Pripremili se zaista bogat program ovog adventa u Čazmi. Pa naravno, evo, grad Čazma poznati smo po božićnoj priči već 18 godina koliko traje božićna priča i prepoznata je od ljudi koji dolaze u Čazmu tih blagdanskih dana, ali nije to samo čazmanska priča, ona prelazi granice Hrvatske. Možete vidjeti registracija naših susjednih zemalja pa i dalje. Dakle, cijela Europa je ovih dana u Čazmi, tako da božićna priča opet oduševljava sve naše posjetitelje. Naravno da i mi u gradu moramo učiniti nešto da dobijemo još više sadržaja, pa smo iz godine u godinu nadopunjujemo taj sadržaj. I ove godine imamo klizalište koje je još veće, koje je još zanimljivije, pogotovo za naše najmlađe, nego što je to bilo lani. Imamo kulturno-umjetnička društva koja nam rade svaki vikend svoj program i okupi se stvarno jako puno ljudi, kako domaćih, tako i posjetitelja koje dolaze kod Salaja. Znači, sadržaja ima, želimo biti, kao što je sam Salaj krenuo sa svjetlom, želimo biti grad svjetla, pa smo tako i osvjetlili naše naselja, naš grad, uredili smo naše parkove. Ja koristim priliku i zahvaliti Zlatku Salaju, koji je u biti naš Picasso što se tiče svjetla. Uredio je naše parkove sa svojim svjetlećim materijalom, tako da smo salajevski okitili i grad. Stoga, evo, pozivam sve i prilika je ovih blagdanskih dana pozvati sve naše ljude, gledatelje i da dođu u Čazmu. Sigurno sadržaja neće manjkati. Za dio sadržaja brinu se i udruge KUD-ovi s vašeg područja. Koliko je važna ta sinergija jedinice lokalne samouprave i ovog sektora? Pa gledajte, svaki grad, svaku općinu ne čine zgrade, ne čini infrastruktura o kojoj stalno pričamo. Bez toga naravno ne ide. Čine ljudi. Tako udruge su vrlo važne, pa i kod nas i vrlo su aktivne. Prije svega KUD Graničar, koji je, evo, nositelj ovih blagdanskih aktivnosti, reći ću i Valentina Šepak, koja vodi kulturno-umjetničko društvo Graničar, evo, dala je puno sebe i njena ekipa je aktivna svaki vikend u organizaciji ovih događanja koje se događaju na gradskom trgu, na gradskoj tržnici. Imamo tu i izlagače i može se nešto i kupiti, popiti kuhanog vina ili nešto pojesti na temu blagdana. Ugostitelji isto tako su u pojačenoj aktivnosti jer puno ljudi prođe kroz naš grad. Pa evo, zadnji podaci, preko 100.000 ljudi su posjetili naš grad tijekom božićne priče prošle godine. Pa već evo i ovaj vikend koji je za nas je stvorio određene prometne gužve u gradu, ali evo, moramo biti svi strpljivi mi koji tamo živimo i ljudima koji dođu kod nas da budemo dobri domaćini. To je naša misija. Bićemo i dalje. Do kada traje ovaj blagdanski program i jeste li nešto pripremili za novu godinu? Pa imamo uvijek doček nove godine na otvorenom. Svaki vikend, svakom adventskom svijećom imamo te aktivnosti naših udruga. Od mažuretkinja, velim, folkloraša, našeg puhačkog orkestra i tako. Imamo Moslavačku kuću na tržnici gdje prezentiramo, evo, život naše Moslavine, koja nam je nažalost podijeljena u tri županije, ali kroz Lag Moslavinu, kroz evo našu suradnju gradova i općina koji jesmo dio Moslavine, želimo upravo potaknuti taj brend Moslavine, da ga i brendiramo i dođemo do određenih rezultata gdje ćemo promovirati naš kraj. Pa tako i ovog puta. Dakle, bit će i doček nove godine na gradskom trgu, a Salajeva priča će trajati tamo negdje do 15.1. Sada ćemo krenuti možda s malo ozbiljnijim temama. Ove godine puno ste uložili u energetsku obnovu vaših zgrada. O čemu se točno radi i koliko novca? Da, koristimo uvijek taj termin energetska obnova. U stvari se radi o obnovi građevina koje su već desetljećima
možda zapuštene ili nemaju smisao. Prije svega su to seoski domovi koji nekako u današnje vrijeme nemaju onaj smisao koji su imali nekada. No tamo gdje su vatrogasci, ja ću reći da su oni najbolji čuvari te imovine u našim naseljima. Gotovo svako naselje ima seoski dom. Tako i kod nas mi smo krenuli sa uređenjem tih domova još prije koju godinu i tako svake godine po nekoliko domova se nalazi u obnovi. Evo konkretno dom Grabovnica smo završili ovih dana i u tijeku je obnova osnovne škole, to jest područne škole u Grabovnici. Radi se o objektima koji su tik jedan do drugoga i mogu evo reći da smo našli i novi smisao tih domova koji se nalaze pored područnih škola gdje ih adaptiramo upravo za nastavu tjelesnog odgoja. Pa tako taj dom dobije pored one društvene namjene nekako i iskoristivost za škole područne koje nemaju naravno sportske dvorane, ali evo ga, dvorana je tu i tako smo i ovu dvoranu preuredili u sportsku dvoranu. To smo isto učinili još prije koju godinu u Dragancu. Obnovili smo i dom u Dapcima. Ti radovi su, evo mislim, i završili ovih dana. Još nekoliko domova isto tako obnavljamo i vlastitim sredstvima i uređujemo sadržaje koje tamo treba. Isto tako dosta se radi i po asfaltiranju, radimo i nogostupe, sve ono što gradovi i gradonačelnici rade. Osim na ovaj način ulažete i na druge načine, odnosno u mlade obitelji. Nedavno ste izdali javni poziv za interes za POS stanove. Kako to funkcionira? Kakav odaziv očekujete? Pa nekako u zadnje vrijeme sve više je izražena potreba za izgradnjom stanova. Naime, mi smo ruralni prostor. Imamo 36 naselja, pa i 240 kvadratnih kilometara, što govori o zahtjevnosti održavanja te infrastrukture koja je nama data na upravljanje. No, stambene zgrade imamo samo u mjestu Čazma i do sad nije bila neka velika potražnja za stanovima, ali u zadnje vrijeme sve više se traže stanovi i potražnja za njima je dosta izražena, pa stoga smo odlučili evo i da idemo sa APN-om ponovno. Već smo imali jedan pokušaj prije, no nije bilo toliko interesa, ali sad očekujem puno bolji interes, znači dajemo zemljište, infrastrukturu kojom ćemo opremiti taj stambeni prostor da bi došli do što niže cijene kvadrata, jer s time učestvujemo mi kao grad, da bi stanovi u konačnici bili što pristupačniji korisnicima. U tijeku je javni poziv, pozivam sve naše mlade obitelji da se jave na ovaj natječaj i siguran sam da će biti interes. Što se infrastrukturnih radova tiče, u tijeku, odnosno planu su i rekonstrukcija ulice Kralja Tomislava. Što ona sve obuhvaća? Da, tom rekonstrukcijom djelomičnom smo započeli ove godine. Napravili smo i uredili parkirališta kod Doma zdravlja. No nismo obnovili drugi dio te ulice. Nismo stigli zbog vremenskih uvjeta. Znači, onaj dio uz apoteku, reći ću tako, lokalno znaju ljudi o čem govorim, taj dio nogostupa je trebao već biti rekonstruiran, ali bit će na proljeće. Radili smo i ulicu Alojza Vulinca, to je ulica prema našoj osnovnoj školi, koju smo i proširili, uredili nogostupima tako da bude sigurnija za prolazak djece u školu. Cesta je sada i malo šira, tako da bude naravno i sigurnija za promet vozila, jer znamo da u toj ulici imamo i drvnu industriju gdje teški tereti kamioni prolaze ovuda i djeca, škola, dosta je konfuzno u tom smislu i morat će se napraviti parkirališta oko škole da roditelji imaju gdje stati. No u najavi mogu reći da rekonstrukcija ulice Svetog Andrije, radi se o državnoj cesti, će biti za sljedeću godinu i tu imamo najavu Hrvatskih cesta da ćemo proći u njihovom planu obnove i izgradnje. Naime, tu mislimo napraviti i kružni tok, projektna dokumentacija je evo tu negdje pri završetku
i građevinsku dozvolu ćemo imati negdje do proljeća, tako možemo očekivati da će ta ulica isto u potpunosti biti obnovljena. Radi se dosta, moram se još toga sjetiti, ali evo možda kroz razgovor dođemo do toga. U većini jedinica lokalne samouprave koje su odmaknute od Zagreba dolazi do pada nataliteta, a suprotno tome imamo nedostatak mjesta u vrtićima. Kakva je kod vas situacija? Mi nemamo listu čekanja, što ne znači da baš imamo prevelik odljev mladih ljudi sa obiteljima i djecom iz našeg grada. Je, nažalost, to je takav trend u cijeloj zemlji gdje nam obitelji odlaze, nažalost, van, ali na neki način mislim da nije toliko drastično, evo, koliko je u slavonskom dijelu naše zemlje. Ipak smo malo i blizu Zagreba, blizu događanja nekakvih koji, gdje ljudi ostvaruju, to jest uposleni su i u gradu Zagrebu i u samoj Čazmi, gdje se privreda i gospodarstvo, možemo slobodno tako reći, prilično oporavila, jer smo u jednom trenutku prije 10 godina imali sve do jedne tvrtke u stečaju, no danas evo oni rade, bilo kao obnovljeni kapaciteti ili oni imaju svoje nove vlasnike i ljudi dobivaju redovito plaće. Nisu velike, ne možemo reći da su velike plaće, ali su redovite. Imamo dosta investicija u gospodarstvu i u poljoprivrednom sektoru, što također nam daje dobru sliku u smislu gospodarske aktivnosti. Evo, to sve je važno, znači da jedan grad funkcionira i da ima dobru perspektivu. Ja vjerujem da će budućnost biti i još bolja, evo, dok sve projekte koje smo zamislili, kako mi u gradskoj upravi, tako i svi poduzetnici, jer i oni namjeravaju isto širiti svoju proizvodnju, vjerujem da će doći do povećanja plaća i da ćemo zadržati ljude na našem području. To je naš cilj. A na koji način grad pomaže poduzetnike, odnosno kako biste ostvarili taj cilj? Pa već niz godina imamo modele po kojima omogućujemo poduzetnicima lakše poslovanje. Prije svega je to oslobađanje od komunalne naknade, sve one koji će graditi na našem području. To je značajan iznos u početku investicije. Kod nas je već niz godina tax free, kao što kaže kolega Hrebak, on je to tako nazvao, jer ja nisam znao da se to tak zove, ali mi imamo, znači, oslobađanje komunalnog doprinosa već dulje vrijeme. To je pomoglo investitorima da grade svoje kapacitete na našem području. Indeks razvijenosti takav je da nam ide isto tako u prilog, da su te investicije kod nas, da se dobro razvijaju, jer evo, i to je jako bitan detalj, no vjerujem, velim, da će u budućnosti to još biti bolje. Jedan od velikih projekata u koje je uključen grad Čazma je i projekt Čazma Natura. Što on znači, što obuhvaća, njegova vrijednost i kako ste riješili financiranje? Čazma Natura nam je najveći evropski projekt kojeg provodimo, pored nekoliko drugih, ovih što se tiče društvenih djelatnosti od programa Zaželi, ne znam, i dječji vrtić smo nadogradili sa evropskim novcem 10 milijuna kuna. Evo, ovih dana upravo ti radovi će biti završeni. Ima određeni broj djece na čekanju u tom smislu zbog izgradnje, zbog radova na samom vrtiću. I inače neće biti liste čekanja. Sva djeca će moći biti uključena u predškolski odgoj. Primamo i nove odgajatelje. Evo, natječaj za prijem odgajatelje je završen, tako da imamo nove prostore, nove sadržaje, tako da će tu biti lijepo raditi onima koji rade, a i djeci naravno da imamo dobre uvjete. Što se tiče projekta Čazma Natura, znači 26 milijuna kuna je vrijedan projekt, isfinanciran je većim dijelom iz europskog novca, ali smo dobili i potporu Ministarstva regionalnog razvoja za onaj drugi dio sufinanciranja. Naime, taj projekt nam uključuje nekoliko stvari koje će promijeniti vizuru našeg grada. Evo, imat ćemo i prvi biološki bazen u Hrvatskoj, što ponukani u biti dobrim rezultatima koje pokazuje taj bazen u Sloveniji kod našeg prijatelja Radlje ob Dravi, otkud smo i taj projekt u biti prekopirali. Tamo je taj bazen postao hit. A znamo da Europa
upravo potencira zdravo življenje i da želimo svi zdravo živjeti, tako i ovaj prirodni bazen će imati sigurno svoju publiku, ne samo na moje čazmance, već i ljude koji će doći turistički u naš grad. Tu su i šetnice, tu je izgradnja sportskog parka, tu je obnova i izgradnja arboretuma kod osnovne škole, tu je uređenje dječjih igrališta, tu je uređenja lokaliteta Medijame, gdje će biti prezentirane o biljni i životinski svijet našeg područja. Dakle, sve tema je priroda, prirodna baština i taj projekt će biti vrlo zanimljiv. Učionice u prirodi, evo, većina tih radova je pokrenuta i još bazen će se pokrenuti izgradnja sljedeće godine, negdje u polovici godine, no sve to treba i završiti 2021. To sve mora biti gotovo. Znači, puno toga, stvarno, evo, moramo se dosta truditi da to sve zaokružimo i sve napravimo da bude na zadovoljstvo naših građana i svih koji dođu u našu čazmu. Jeste li zadovoljni količinom europskog novca koji ste uspjeli privući u svoj grad? Pa čovjek nikad ne treba biti zadovoljan, jer uvijek kažemo jesmo li još mogli, ali evo, ove godine je u opticaju 30 milijuna kuna koje smo uspješno povukli kroz razne programe. Treba taj stalno raditi na tome s novim projektima da budemo spremni za nove raspise natječaja. Ti programi su jako dobro došli pored izvornog proračuna kojeg imamo. Ovaj novac se itekako dade dobro iskoristiti za one veće stvari za koje nikad nema novac. Znači, itekako su nam dobro došli ti novci koje daje Europa za naše projekte. No, zahtjevna je projektna dokumentacija, zahtjevna je izrada dokumentacije uopće. No, evo, imamo razvojnu agenciju svoju kojom to uspješno radimo sve ove godine i moram i njih pohvaliti jer prepoznaju dobre projekte i dobro ih odrade tako da budu i prihvaćeni. Konkretno, ovaj program Čazma Natura nam je vrlo dobro ocjenjen, to jest ne vrlo dobro, nego odlično, kao najbolje ocjenjeni projekt iz tog raspisa koji je bio. Dakle, znamo i pripremiti projekt. Evo, sredina je prosinca, nekako je vrijeme da podvučete i financijsku crtu u gradu. Jeste li zadovoljni izvršenjem proračuna, odnosno punjenjem i tako reći pražnjenjem? Pa sve što smo do sad napravili iz proračuna, evo, puno se radilo. Možemo reći da smo zadovoljni i to rekordan nam je proračun. Će biti ove godine, pa 56-7 miliona će biti realizacija. Do sad nismo imali ni blizu takvu realizaciju. Planiramo proračun za sljedeću godinu sa nekih 77 miliona kuna. Sve ovo je uključeno, znači i evropski projekt i sve mora proći gradski proračun i upravo zato je tako i izdašan, izgleda izdašno proračun za naš mali grad. Ali dok sve ovo izrealiziramo što smo planirali, još će uvijek novaca i faliti. Koji su to ključni projekti koji će obilježiti sljedeću godinu? Pa nastavak ovog što sam i do sad bio govorio, znači Čazma Natura kao najveći i sadržaj koje idemo kroz taj program, infrastrukturni naravno. Nisam spomenuo nogostupe u našim naseljima, to građani s pravom traže upravo da se to sad napravi, da je to došlo na red. Izgradili smo vodovod u svakom našem naselju. Nogostupi su sljedeća stvar, evo gradimo nogostup u Vagovini. On će biti gotov negdje na proljeće. Iza toga radovi će se preseliti prema naseljima Bosiljevo, Opčevac, Dapci, gdje također treba krenuti s nogostupom. I ostala naša naselja, tu je i Suhaja, Dereza, sve ono. Naselja nam inače vape za nogostupima, to je sada na redu u budućnosti, to ćemo raditi. Evo, rekonstrukcija, kao što sam rekao, Svetog Andrije i dalje seoski domovi i ta nekakva društvena infrastruktura, bazen kojeg ćemo početi graditi, puno toga. Moramo se svega i prisjetiti, ali evo, ne volimo se hvaliti, najavljivati, nego evo, reći kao što
veliki kolega iz Zagreba kaže, idemo delati. Idemo delati i mislim da će rezultat biti tu. Evo jedno subjektivno pitanje, je li Čazma lijepo mjesto za život? Pa mi koji tamo živimo kažemo da je najljepše. Mm-hmm. A tim više evo ovih dana smo ga lijepo i okitili. I dođite i provjerite. Sve vas pozivamo u Čazmu pa vidite je li to tako. A mi ćemo se truditi da stvorimo što bolje uvjete za sve naše ljude koji tamo žive, pa i sve veći broj gostiju koji nam dolaze u naš grad. Zima je prosinac, očekujemo i padaline u siječnju. Je li zimska služba spremna? Pa zimska služba, to nam je rutina. Naravno da je. Svako godišnje doba ima neku svoju službu, jel? Ljeti je povećana aktivnost gdje ljudi koji nisu spojeni na vodovod da traže vodu pa će tražiti vodu. Zimi opet moramo biti spremni za čišćenje cesta. No evo, Čazma je spremna kako državne prometnice, tako vjerujem i županijske. I ono što je u nadležnosti grada, očistit ćemo snijeg ako on padne. Pa bilo bi lijepo da padne ovako u božićno vrijeme, svi s nestrpljenjem čekamo snijeg. A bilo bi nam ljepše i kod Salaja da nam se sve zabijeli. To je potpuno još jedan drugi doživljaj. Evo, na samom smo kraju emisije. Imate li poruku za kraj godine za svoje sugrađane? Pa imam, evo, čestitati, koristim priliku i čestitam svim svojim sugrađankama i sugrađanima Božić koji je evo pred nama. I želim nam uspješnu novu godinu, da nam bude još bolja nego ova. Svima nama. Svima nama. Evo, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo je ovo sve u ovotjednoj epizodi emisije Za kormilom. Lijep vam pozdrav!